Hej, zaljubljeni pjesnici iz svijeta duše, tu u zemlji Bosni koja u sebe nosi sunce ljubavi, pišite pjesme o Bosni, pjevajte pjesme o Bosni, pričajte o ovoj zemlji kao mjesto merhemeta, kao mjesto koje pruža milost i praštanje. Ako vas neko upita gdje je ta zemlja Bosna, recite Bosna živi u srcima zaljubljeni. Recite Bosna je rasvjetana bašta svjetlosna od Božje ljubavi. U njoj se krije srž dobrote, istočne i zapadne filozofije. Pišite da dobri Bosanci već stotinama godine sade sunce ljubavi za sve ljude. Ko istjera Bosnu iz duše svoju, sam pust taminama prikrivan ostaće.